Moj prijatelju, mene više nema, ali nisam samo zemlja, samo trava, jer knjiga ta što držiš je u ruci, samo je dio mene koji spava i koje čita, u život me budi, probudi me i bit ću tvoja java. Ja nemam više proljeća i ljeta, jeseni svojih nemam, niti zima. Siroti mrtvac ja sam, koji use ništa od svijeta ne može da prima. I što od svjetlog osta mi života, u zagrljaju ostalo je rima. Pred smrću ja se skrih, koliko mogoh, u stihove. U žaru sam ih kovo. Al zaturiš li za njih svoje srce, oni su samo sjen i mrtvo slovo. Otvori ga, ja ću u te prijeći, ko bujna rijeka u korito novo. Još koji časak htio bi da živim u grudima ti, sve svoje ljepote ja ću ti dati, sve misli, sve snove, sve što mi vrijeme nemilosno ote, sve zanose, sve ljubavi, sve nade, sve uspomene o mrtvi živote. Povrati me u moje stare dane, ja hoću svjetla i sunca koje zlati sve čeg se takne, ja topline hoću i obzorja, moj druže nepoznati, i zanosa, i zvijezda kojih nema u mojoj noći, njih mi, dragi, vrati. Koliko svjetla leptirice noćne, oko života tužaljke mi kruže. Pomozi mi da dignem svoje vjeđe, da ruke mi se u čeznuću pruže. Ja hoću biti mlad, ja hoću ljubit i biti ljubljen, neznani moj druže. Sav život moj u tvoj sad je ruci. Probudi me. Proživjet ćemo oba sve moje stihom zadržane sate, sve sačuvane sne iz davnoga doba. Pred vratima života ja sam prosjak. Čuj moje kucanje, moj glas iz groba.